Želimo da kažemo i pored svih ovih problema i nedaća koji su izneseni u bilo kom kraju srpskih zemalja, da uvijek ima rješenje. A rješenje je bori se. I nema časnijeg rješenja da se boriš i riječju i djelom i dušom i tijelom za ujedinjeno srpstvo i to s puškom. Nama koji baštinimo tradiciju Ravnogorskog pokreta i koji smo borci posljednjeg otadžbinskog rata, nikad relaksantnija situacija nije bila. Za nas je rat izazov i ako Bog da, bit će rata. I nemojte biti uludi da se ovdje može ništa riješiti lijepim metodama. Odavno je to pogrešno i bez agresivnih metoda nema rješenja. I nije tačno da nema vojske. Ravnogorci su na vrijeme prepoznali kud sve ovo ide i formirali vojsku. Tako da danas postoji srpska vojska i ona je četnička 100%. I onakvi kakvi jesmo smo uistinu relevantan faktor i u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni, koja više ne postoji, ništa se ne može riješiti bez nas. I mi smo snaga koja je spremna za sve vrste borbe. I ovdje za nas je prisutno 10 srpskih oficira sa mnom. Ljudi koji nisu nikad uzeli voljno posle ovoga rata i koji su spremni za borbu. Borba mora da postoji i to agresivna. Ja sad se pozivam to na oružanu borbu, ali agresivna borba mora biti na radnom mjestu i u selu i u opštini. I mi to činimo. Znači na svakom mjestu agresivna borba